Dokazi ukazuju na to da su se prvi ljudi razvili prije otprilike 4 milijuna godina. U tim skromnim početcima naša je vrsta bila na dnu hranidbenog lanca. Svaki dan je bio borba za preživljavanje. Borba protiv grabežljivaca, lov i skupljanje hrane, pronalaženje čiste vode te sigurnog mjesta za spavanje i podizanje djece. Budućnost je za prve ljude bila sve osim predvidiva. Svaki novi dan bio je neizvjestan. Nije se puno promijenilo u nadolazećim tisućećima do sjemena. Jednog trenutka u povijesti. Prije 13.000 godina ljudi su posijali sjeme u zemlju i pokrenuli poljoprivredu. Početci poljoprivrede rodili su prve civilizacije. Po prvi put u postojanju ljudske vrste moramo se brinuti samo o hrani i preživljavanju. Uspjeli smo usredotočiti se na poboljšanje kvalitete života. Odjednom, budućnost je sve više moguće predviđati. Ova nova budućnost vodi ljude u nezamislive visine. Ljudski mozak, područje u svemiru najviše istraživano, a pritom i najkompleksnije, razlog zbog kojeg se razlikujemo od svih drugih vrsta na Zemlji, konačno je dobio priliku živjeti na vrhuncu svog potencijala.